Po svojim vrtovima uvijek govorimo kao Maurima su je nazivali Al-Andalus. U Alhambri ne bismo očekivali lijepe. Ona datira iz 13. stoljeća, a njezino 800 godina. Nalazim se s Jesusom Murajma, stručnjakom za najprije me vodi u Mirtinu dvorište. Koje su temeljne obilježja islamskog vrta? Što mora imati? Kao zrcalo. Odražava zvijezdu. One su također važan element islamskog vrta. Jer je do onih sjenice. Iz njih se gleda ono